Pozdrav, ja sam novi inspektor Paul, ovo na naše kratko video vam predstavljam Peugeot 308 u aktivu opremi. Vozilo ima 121.000 km, te 2018. godina. Od opreme imamo stražne parkirne senzore, aluminijske naplatke sa zimskim gumama. Veličine 17 cola, te prednja svjetla za magnu. Vozilo je od drugog vlasnika iz Hrvatske, kupljeno je sa 40.000, vozilo sad ima znači 121, servisirano je sve u vlaštenom servisu, pri čemu je evidentirana servisna povijest na našem portalu. Vozilo je u vrlo urednom stanju, provjerili smo debljinu laka što se može utvrditi u našoj checklisti, te smo provjerili i dijagnostički, čime smo utvrdili da nema aktivnih pogreški. Imamo elektronski podesio retrovizore, sva 4 elektropovizača prozora. Prednja sjedala su podesija po visini. Tempomat, kožni volan s komandama, USB priključak, automatska dvozonska klima, dodirni ekran. Također imamo i bočne zračne jastuke. Unutrašnjost vozila također izrazito čuvana, bez ikakvih tragova korištenja. Vozilo je generalno u jako urednom stanju. Također i prtljašni prostor, vrlo uredan, sjedala se preklapaju, ispod imamo kompaktni rezervni kotač. Vozilo je mali potrošač u čuvanom stanju, poznate servisne povijesti, bez oštećenja. Također imamo i prednja dnevna svjetla. Ovo vozilo možete pogledati na neostart.com platformi te dogovoriti probnu vožnju gdje će vam inspektor pokazati vozilo i odgovoriti na sve vaše eventualne upite. Kupnjom ovog vozila ostvarujete neostarovo jamstvo u trajanju od 12 mjeseci te na vozilo ne plaćate prijenos vlasništva. Također, kupnja ovog vozila je moguća i putem leasinga. Za sve dodatne upite vam stojimo na raspolaganju i čekamo vas za probnu vožnju. Lijep pozdrav!